To su bili pravi pištolji, on je naravno, Ismet je bio, kakav god da je bio, bio je inteligentan jako. Pištolji su bili pravi, oni su ostavili vodene na stolovima. Međutim, to je bilo zbog ovog teksta o donovima bošnjačke mafije, gdje je igrom nevjerojatnih okolnosti zapravo Naser Ović otkrio cijelu šemu. On je odbio da govori za dane, jer mu je tako savjetovao Šaja. Šaja je Senad Šahin, pa Šaja, dakle, operativac Bajkira Izetbegovića za sve poslove izvan institucija. I ta rečenica je zapravo njima bila najspornija. Međutim, to je bilo u oči, da, to je bilo u Mesari i bilo je u oči svjetskog prvenstva 1998. godine u fudbalu. I dolaze Ismet, Rahmetli, njegova 3-4 vojnika, idu pravo, osim te glavne prostorije gdje je frižider, kuke, mesa, imali smo još jednu malu kancelariju, to je koristio Senad, imali smo podrum gdje je bila administracija. Ko se zatiče u redakciji? U redakciji se zatiče Ivica Osim, koji je kod Senada na intervju, koji nama predviđa kako će izgledati svjetsko prvenstvo. Kakva scena je. Ne, ide bolja. Još bolja, odnosno scena života. Dakle, ovaj ulazi kod Senada u kancelariju Konan, jer Ismet je bio ogroman, ono, stvarno jak. Vidi Ivicu Osima i kaže, izvinite čeka Švabo. I izađe i stane ispred vrata redakcije. Dok on izađe? Dok Švabo u miru daje intervju. Pazi, ti ne smiješ sad Švabo Osima maltretirati, nikad. Bez obzira što si čeo. Ali pazi, sad ja sjedim i kontam, koji smo mi idioti. Dobro, Švabo ne može govoriti još, počeće svjetsko prvenstvo, moraju novinove nekad izaći. Oni stoje ovdje ispred da nas maltretiraju i mi sjedimo kao pačići. Ko da ja popit kafu? Susjedni kafić, odmah zid nas ovako nije. Hoće onako sa mnom, kao neću niko. Kao nećete pustiti, možda ako ja prođem. A pored tebe, ko još u redakciji? Vildana Selimbegović, Nerzuk Ćurak, Jarmin Čengić. Cijela redakcija, zatvara se broj. Ja prolazim, kaže meni, ćeš ti kod kafu popit, kao je dobro rad. Ja izađem i sjedem, naravno, u taj kafić. Švabo, pokojno izlazi, Ismet ulazi, ja ostajem na poziciji. Znaš kako, ne volim proljevanje krvi svoje pogotovo. I za 10 minuta ili 5 minuta, to je tad meni trajalo naravno kod 380 godina, izlazi Ismet, dođe do mene, zagrli me i kaže, joj, šta sam ti radio, sam čiju. Ja kontam, jel ovo, mislim, skrivena kamera. Kada zajebancija ozbiljna, uđem unutra, naravno vidim njih zelene, sve preblijede. I to kasnije je bilo i suđenje i sve, i onda je Nerzuk svjedočio nešto kako mu je, ne znam, kako je vidio da neko nešto pravim pištoljem radi, a jedan od tih čelnih vojnika kaže, da, Neseri, ti si jeo picu. Šta ti vidio? Niste vidio. A ipak su znači pravi pištolji. Pravi su bili pištolji, bila je prava ručna bomba koja je bačena 15 minuta nakon što smo mi napustili redakciju, ne tad, nego prije, mislim prije, svi su geleri otišli unutra, probušili nam kompjutere i ostalo, nalaz policije je bio da je slučajnom prolazniku slučajno ispala ručna bomba. Mislim, ima li što normalnije nego da čovjek u 4:15 ujutru slučajno hoda sa slučajnom ručnom bombom pored slučajne redakcije. Probuše mu džep. I tad su, da sad, ne bude da smo mi sad svi bili narodni heroji, to su ogromnim pritiscima i prijetnjama su bili izloženi dominantno Senad Pećanin, Vildana Selimbegović i Dženana Karub Druško najveći. Njih troje su najveći. Konkretno Dženana što je istraživala. Dženana, da, Senad i Vildana i zbog pozicije, zbog toga što su pisali. To je išlo do toga da je tadašnji američki ambasador rekao Aliji Izetbegoviću, ako se njima iz dana nešto desi, vas ću smatra direktno odgovorni. I tad je pritisak malo popustio.